U posljednja tri dana ponovo je aktiviran požar na Trebinjskoj deponi. Radnici komunalnog preduzeća su mislili da je nakon nedavnih kiša požar ugašen, ali u potpunosti se aktivirao zbog jakog vjetra. Radi se o podzemnom požaru koji je veoma teško gasiti. Na našu nesreću u posljednjih nekoliko dana jaki udari vjetra uspjeli su da kažem skinu taj jedan zaštitni sloj koji je bio na samom požarnom tom dijelu. Kiseonik je dospio dole i naravno požar se ponovo aktivirao. Iz javne ustanove ekologije i bezbjednosti ističu da je došlo do samozapaljenja deponije i da požar tinja u dubini zemlje i samo je pitanje kada će vazduh doći i aktivirati ga na površini. Proces gašenja je vrlo težak i usporen, tako da i u ovom trenutku naravno morat ćemo sačekati neke obilne padavine da bi to sve bilo riješeno. Ono što se može u ovom trenutku odradit će komunalno preduzeće nasipanjem inertnog materijala, znači sužavanjem toga prostora. Komunalno je nasuvo inertni materijal i čekaju se veće padavine kako bi se podzemna vatra ugasila. U komunalnom preduzeću ističu da imaju spreman određeni dio dokumentacije kako bi se deponija proširila. Postojeća deponija je izgrađena 2009. godine i njen rok je istekao. Kako bi se ugasio požar, trenutno se koriste dubinske pumpe. Rješenje je dogradnja postojeće deponije i izgradnja nove kasete. Ovaj problem mi moramo dugoročno da riješimo. Preliminarna studija izvodljivosti, tu smo imali pomoć Svjetske banke i SIDE, Švedske agencije, gdje smo tu studiju već napravili i naravno u saradnji sa nadležnim odjeljenjem za komunalne poslove i urbanizmom tražimo mogućnosti kako da izradimo taj glavni projekat. Lokalna zajednica sama ne može riješiti ovaj problem bez pomoći nadležnog ministarstva kako bi se problem lagerovanja otpada riješio za region u narednih 25 godina. Dim koji se vidi na deponiji je u stvari isparavanje vode koja se ubrizgava u podzemne deponije.